kraljevačkih pučkih misija. Gospodine Bože naš, ti si dobro, svako dobro, najveće dobro. Po zagovoru svetoga Franje, molimo te da izliješ svoj blagoslov na sve nas, kako bismo prihvatili čitavim srcem ove misije kao dar tvoje ljubavi i dobrote. Nek nam one budu istinski poticaj u življenju vjere, nade i ljubavi. Daj da svim srcem prihvatimo i živimo u sili i snazi Duha Svetoga, Evanđelje Tvoga ljubljenoga Sina, Gospodina našeg Isusa Krista. Izlij svoju božansku milost na sve naše obitelji, na djecu i mlade, na starije i bolesne. I neka nas kroz ovo vrijeme milosti svojim moćnim zagovorom prati naša nebeska Majka Marija. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako je naš na početku, tako i sada i pa za vijeke vjekova. Amen. Granica mira. Molim za nas. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo i Bože sestre. Evo nas i večeras zajedno u ovom razmaku do Božje milosrđu. Petak je prvi u ovom mjesecu, u ovoj korizmi, isto tako kada razmišljamo na poseban način o Isusovoj ljubavi i žrtvi za nas, ali svakako to se na poseban način i očituje kroz njegovo milosrđe. On je samo milosrđe i on to milosrđe iskazuje svima nama. Na poseban način, evo to kroz ovo korizmeno vrijeme doživljavamo u sakramentu pomirenja. To je sakrament Božjeg milosrđa. Ali evo nekako bih volio da i ovo večerašnje razmatranje započnemo zapravo onim što je Isus rekao kada je govorio kako je važno zapravo biti milosrdan i kada je rekao ne da budemo milosrdni kao ne znam tko, nego da budemo milosrdni kao što je Otac naš nebeski. Isus nam je zapravo objavio to pravo lice Božje, koje je lice milosrđa. On je Otac neizmjerne ljubavi i milosrđa i to je uvijek nekako naglašavao, posebno kroz neke prispovjede koje su nam poznate, a jedna svakako od njih je, ona možemo reći, najpoznatija koju nalazimo u Lukinom evanđelju 15. poglavlju, to je upravo prispodoba o izgubljenom sinu. Svakako, mnogi tu prispodobu zapravo i nazivaju prispodoba o milosrdnom Otcu. Možda bi to bilo bolje, jer doista se u toj prispodobi zapravo očituje očeva milosrdna ljubav prema svojoj djeci i prema mlađem sinu i prema starijem sinu. Ali Otac je zapravo u središtu te prispodobe i to je na osobit način znakovito jer Isus kroz tu prispodobu nama zapravo otkriva pravo očevo lice. Kakav je naš Otac nebeski, kakav je Isusov Otac. Evo, to je Otac koji je sama ljubav i sama milosrđe. I iz toga onda izvire sve ono što crkva onda i nosi kao svoje vlastito iskustvo, svi mi koji smo dio te crkve, jer svi smo mi doživjeli Božje milosrđe i po samom sakramentu krštenja i po svemu onome što ulazi u onaj život crkve gdje mi sudjelujemo, sve se zapravo događa zato što je Bog milosrdan prema nama i iskazuje nam milosrđe. I nikada ne krati svoje milosrđe onima koji ga traže. Evo i na poseban način ova izgleda nam zapravo otkriva kako Otac je istrpljiv prema svojoj djeci i kako ta strpljivost je isto tako važna, jer znate sami, nekada mi želimo da što prije riješimo neke stvari, da što prije riješimo i naše neke međuljudske odnose, a posebno i kada se radi o obiteljskim situacijama, mi bismo htjeli da što prije sve bude u redu, da svi budu dobri, da sve bude onako kako nam je zamišljeno da bi bilo dobro za našu obitelj, a zapravo puno puta nam tu izmiče i ono što zapravo vidimo da je to doista milosrđe koje daje prostora drugome da i ima svoje vlastite odluke, pa čak i onda kada te odluke nisu dobre, kada nisu u skladu sa onim što je očeva
imamo tu granicu, vidimo da su tu neke naše granice, pa čak i u odnosu prema svojim vlastnim roditeljima i prema djeci, znači vidimo da u nama nema te savršenosti u tom milosrđu i zato nam je važno nekako iščitavati ovo što nam Isus otkriva kroz prispodobu, znači u tom milosrdnom ocu, kako trebamo biti milosrdni, kako je to milosrđe. To milosrđe nije nešto što želim zadovoljiti naše nekakve planove, nego milosrđe je upravo to dobro koje želimo u drugoj osobi. Dobro koje može tu osobu stvarno ispuniti, osmisliti njezin život. I to je ono što vidimo kada otac unatoč tome što mlađi sin traži svoje, sve ono što mu pripada, otac mu daje u potpunoj slobodi. Isto tako, znajući da to može biti negdje i da može otići u krivo. Ali ta sloboda, to poštivanje, znači druge osobe i odluke koje ta osoba može donijeti, to je nešto što trebamo naučiti. Koliko god puno puta može biti to i teško nama shvatiti. Jer teško nam je razumjeti da netko može uzeti sve, iskoristiti sve ono što je dobro i što je negdje u bašti, a da može iskoristiti potpuno krivi način. I to vidimo upravo u ovoj liku, znači mlađeg sina. On je doslovno sve svoje protratio, uništio sve ono što je dobio kao baštinik, do te mjere da se jednostavno našao ono što kažemo na dnu. Dalje od toga nije mogao. U evanđelskom smislu kada Isus govori kako je taj sin sve više i više pada u to ropstvo, u tu tamu, taj grijeh, do te mjere da je onda došao do dna, da je bio među svinjama, znači nešto što je nečisto, nešto što je prljavo. I ne samo to, nego da nije imao što jesti i htio se nasititi rogačima koji su ostali od tih svinja. Znači nešto strašno u onom smislu kada Isus govori to pismoznancima i farizejima i onima koji su bili u tom društvu, oni su jasno znali što je Isus želi reći. Koliko je zapravo ta grijeha koja se dogodila tom mlađem sinu, da je došao do tamo, do ista dno. Može se reći ono što često i kao ljudi znamo reći da netko je doživio pakao, nešto najstrašnije što se može dogoditi. I ovaj mlađi sin je to doista doživio. Zašto? Jer se udalio od svoga doma, od svoje obitelji, udalio se od svoga oca. Od oca koji je sama ljubav i samo milosrđe. I to će se vidjeti zapravo na kraju prispodobe, kada otac koji je stalno negdje iščekivao to svoje dijete, i kao što samo roditelji mogu negdje u toj dubokoj čežnji iščekivati da im se dijete vrati, posebno kada znaju da je dijete negdje upalo u neko loše društvo ili ušlo u nekakve ovisnosti i druge stvarnosti, možemo reći, tog ropstva današnjega svijeta, koliko je tu ta čežnja zapravo roditeljska da se dijete vrati, da im se vrati, da ga zagrebe, da budu zajedno i da se na neki način dogodi jedna novost. Evo, vjerujem da i mi, mnogi imamo to iskustvo, upravo takvih drama koje se događaju u našim životima, u našim obiteljima, a evo taj primjer nam može pokazati evo, kako i ta očeva strpljivost i neprestana tajna čežnja želja da mu se sin vrati, zapravo donosi jedan plod, a to je taj plod povratka, možemo reći, djeteta u oče zagrebe. I kada gledamo taj primjer upravo tog sina, onda smo vidjeli da kako je moguće da taj mladić koji je učinio to što je učinio i završio, da tako kažemo, do tog dna neke svoga života, što se to dogodilo da u jednom trenutku, kaže, on dolazi sebi. Doći sebi. Shvatiti zapravo da je pogriješio, da je povrijedio oca, da je povrijedio, znači, nešto najgore cijenije. Evo, mi to ne možemo protumačiti nekakvim ljudskim ili, ne znam, znanstvenim nekakvim metodama. Jer možemo jednostavno reći da se u njegovu srcu dogodila milost, ta jedna Božja
čudesna Božja milost. To je to Božje svjetlo koje nikada ne odustaje od čovjeka, nego ga uvijek nadahnuje i uvijek je tu, nečudno. Nije nasilno, nego je nečudno, onako neprimjetno, ali čovjek u dubini svoga srca i tekako zna prepoznati da je to nešto što je istinski važno za njegov život. I tada taj mladić dolazi k sebi. Dolazi k sebi. Prije kao da nije bio svoj, možemo reći, dok je bio u knjigu, u tom mladu. U tom trenutku on dolazi k sebi. Evo, to je ta milost. To je milost. To mi ne možemo stvarno nekako nikom tumačiti, ali vjerujem da znate, ako ste imali to iskustvo i u osobnom nekakvom svom putu obraćenja, posebno možda nekih teških životnih stvarnosti, grijeha i okova, ovisnosti, onda čovjek zna o čemu se tu radi, da je to nešto što nije od ovoga svijeta. Jedna čudesna, možemo reći, snaga, koja je Božja snaga u nama i koja doista može pokrenuti naše srce za nešto dobro. I onda tu se događa nešto što Luka govori, da on ustao, ustaću i poći svome ocu. On stvara jednu odluku. To je jako važno. Nije bilo dovoljno da tako kažem to što je doživio kao milost, nego se treba stvoriti sada ta odluka. To je isto jedan važan trenutak u otkrivanju i u susretu sa Božim milosrđem. Stvoriti odluku. Znate, mi puno puta znamo se opravdati pa reći pa ne mogu, a preteško je, pa nije to za mene, ja nisam spreman za to ili nisam sposoban. I znate, sva ta opravdanja zapravo nisu opravdanja koje nam pomažu, jer ta opravdanja i opravdavanja nas mogu i dalje držati da mi i dalje živimo u tom blatu, jer to je tako. Jako je važna Boga. Znate, imate ljudi koji žive u grijehu, kaže, ali ja vjerujem u Boga, ali i dalje živim u grijehu, i dalje sam ja nije u blatu. Vidite, možemo i tu milost Božju na neki način povrijediti. Bog nam daje, govori nam, a mi ne želimo se pokrenuti. Ovaj mladić mi pokazuje zapravo da je on stvorio jednu odluku. To znači, ja neću više živjeti u ovom blatu. Ja znam moga oca, ko je moj otac, što on ima, što sve može. Ja stvaram sa odluku, ja ću se vratiti ocu. Pa makar i bio zadan od njegovih sluga, ali ja ću se vratiti. Jer i tom posljednjem sluzi je puno bolje nego što je meni koji sam važniji, a nalazim se u blatu. I onda vidite, ta odluka stvara nešto novo. Ne može ostati više dolje, da tako kažem, na tom dnu, nego on ustaje. To je ta odluka. Ustaćeš i krenu. I onda vidite, tu započinje zapravo, možemo reći, njegov put povratka prema ocu, prema tom milosrđu, koje će se onda očitovati na čudesan način. Na način na koji on učitelj očekivao. Jer vidite, mladić razmišlja o tome da će doći, da će reći oče, oprosti i sagriješi protiv neba i protiv tebe, nisam više dostojan zvati se sinom tvojim. Razumijete, sve to negdje u sebi već osvijestio što će i kako će reći i kreće prema svom ocu. Međutim, otac ga iznenađuje. Milosrđe Božje nas iznenađuje. Ono nas ne čeka negdje da neko nego ono hrli nama u susret. I to je taj otac koji je uvijek iščekivao zapravo povratak sina. I onda kad je vidio svoje dijete u daljini, onda je jednostavno pohrlio, utrčao, zagrlio sina. I to je nesrecima radost očeva. Otac je sretan što se vraća sin. Otac je sretan što može iskazati milosrđe. I ono što je čudesno, otac uopće ne pita sina gdje si bio, gdje su novci, kako si te novce potrošio. Znači, nema nikakve tu osude, nego jednostavno radost što mu se dijete vratilo, što je dijete samo u njegovoj blizini i što sama može to dijete uživati u onome što otac ima i što otac u istinu nosi. Znači, to je taj Bog. Tako nam Isus zapravo pokazuje našeg Boga, Oca, milosti.